Ministar spoljnih poslova Rusije Sergej Lavrov rekao je da je potrebno stvoriti uslove za političko rješenje izraelsko-palestinskog sukoba jer u oružanom sukobu niko neće uspjeti da pobjedi. Pozivamo vas da se uzdržite od radnji koje bi mogle dalje eskalirati nasilje i dovesti do nekontroliranih situacija. U ovom sukobu neće biti pobjednika, rekao je Lavrov za turski list Hurijet. On je naveo da put ka normalizaciji situacije leži u okončanju krvoprolića i uspostavljanju uslova za političko rješenje izraelsko-palestinskog sukoba na osnovu univerzalno priznatog međunarodnog prava, što uključuje uspostavljanje nezavisne palestinske države u granicama iz 1967. godine. labrov je izrazio uvjerenje da samo takvo rješenje može da garantuje održiv mir na Bliskom istoku. Podsjetio je da je Rusija osudila izraelska ubijstva političkih lidera palestinskog pokreta Hamas, libanske šiitske organizacije Hezbolah i visokog Iranskih vojnih oficira. Predložili smo da se ovi postupci procijene preko Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija, međutim nismo bili u mogućnosti da to uradimo zbog otpora zapadnih članica ovog tijela, rekao je Lavrov.